Evo, reći ću ovako, vrlo kratko. Dakle, premijer je jučer na jedan, ja bih rekla, zaista ponižavajući način postupio prema parlamentu i prema zastupnicima. Nikada se nije dogodilo da bilo koji predlagatelj, a kamoli premijer, preskoči 4 prijavljena zastupnika koje su imali red govora, dakle, prije njega, kao što je bilo jasno vidljivo na semaforu. On je u jednoj vrlo nasilnoj maniri samo stao za govornicu i počeo govoriti, mada nije bio njegov red, a naravno potpredsjedavajući Reiner se nije usudio zapravo ga prekinuti i dati riječ osobama koje su stručne službe zapisale da govore prije premijera. Dakle, njegov bahatluk i bezobraština jučer je do izražaja došla u punoj mjeri i sada naravno krivi koga god stigne za to što mu se dogodilo u parlamentu, a dogodilo mu se to da su svi zastupnici opozicije bili zgroženi njegovim postupkom do te mjere da, pošto on nije dao pravo govora zastupnicima, da su onda oni odlučili da neće govoriti ni on. I da je ovo bilo prvi puta, vjerojatno reakcija ne bi bila takva, međutim, ovo je već nebrojeni put da premijer kada dolazi u parlament se ponaša bahato, bezobrazno i ponižavajuće, ne imajući u vidu da je on taj koji odgovara parlamentu i da je on u parlamentu gost, a ne obratno. Parlament ne odgovara njemu. Saborske službe kažu da je utvrđena neka šteta na grupama oporbenima u kojima se lupalo, jednom tih mjesta na kojima utvrđena šteta i vaša, kažu oni. Iće nekakva vanjska procjena štete, nakon toga će preskupiti popravku, osjećamo se sad odgovorom od toga. Ako je to najbolje kaj su mogli smisliti protiv nas, nek samo procjenjuje štetu. Ja ću procjenjivati nadalje štetu u 7 godina Plenkovićeve vladavine za Hrvatsku. A oni nek procjenjuju štetu na klupama, pa šta god oni odrede, ok, jer kažem, nadam se da će javnost uvidjeti kojim se sve smicalicama i bezobrazlacima služe da bi nas zastupnike onemogućili doslovno u iznošenju stajališta na koja po poslovniku imamo pravo. U slučaju da sutra neka šteta, jeste li spremni to? Ma naravno.